Europski projekt gradnje sustava prikupljanja odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda otoka Krka najvažniji je infrastrukturni projekt, a odnosi se na aglomeracije Omišalj, Malinska Njivice, Krk, Punat Kornić, Baška i Klimno Šilo. Uključuje izgradnju fekalne kanalizacije i pratećih objekata, rekonstrukciju vodovodne mreže, rehabilitaciju kanalizacijskih kolektora te nadogradnju 4 uređaja za pročišćavanje otpadnih voda i izgradnju 2 nova uređaja za pročišćavanje. Prvi od 6 ugovora za radove bio je vrijedan 266,5 milijuna kuna, a završen je u travnju prošle godine. U prvom ugovoru, znači 256 milijuna kuna, izgrađena je kanalizacija naselja općine Dobrinj, znači sva priobalna naselja, Šilo, Klimno, Soline i Čižiće. Dio naselja Omišalj i Njivice koji nisu imali do tada kanalizaciju, naselja Porat, Antačići i Sveti Vid, naselje Krk, dio naselja Kornić, Punat, Draga Baška, Jurandvor i Batomalj. U sklopu tog dijela projekta izgrađeno je 89 km nove fekalne kanalizacijske mreže sa nove 23 crpne stanice, rekonstruirano 43 km vodoopskrbnih cjevovoda te izgrađena 4752 priključka na sustav javne odvodnje. Drugi veliki ugovor za radove na sustavu odvodnje vrijedan je 183 milijuna kuna, a kroz taj ugovor gradit će se novi uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, njih 6, i kompostana na deponiju Treskavac. Svih 6 uređaja zajedno su 85 tisuća ekvivalenata, s time da se 3 uređaja dograđuju, znači uređaji Krk, Malinska i Omišalj se dograđuju na postojeće, a Klimno, Baška i Puna se izrađuju u potpunosti novi. Ovdje se gradi uređaj Klimno Šilo, to je završetak jednog važnog projekta za ovu općinu, ali i za cijeli otok Krk, gdje smo obuhvatili sva obalna naselja, znači Čižići, Soline, Klimno i Šilo, i sve postojeće septičke jame smo spojili na zajedničku kanalizacijsku mrežu, doveli smo je na ovu lokaciju, sad pročišćavamo na mehaničkom stupnju pročišćavanja i ispuštamo u dugi podmorski ispust i time smo zapravo zaštitili sve naše uvale, posebno i uvalu Klimno, od zagađenja iz septičkih jama. Važno je naglasiti da se ovdje gradi biološki uređaj za pročišćavanje, što predstavlja značajan tehnološki iskorak. Gdje ćemo iz otpadne vode izvaditi sve one sitne biološke čestice koje pretvaramo u mulj. Taj mulj je anorganskog porijekla, iz organskog u anorganski, i onda to odvozimo na kompostiranje i od njega radimo zajedno sa našim zelenilom kojeg uredno skupljamo, kompost kojim ćemo iza toga gnojiti svoje živice, ograde, maslinike, vinograde i sve ostalo. Uređaj za pročišćavanje trebao bi biti gotov do ljeta sljedeće godine, nakon čega ide u probni rad, a na ljeto 2024. bit će u punoj funkciji. Ponikve voda je u sklopu projekta ugovorila i nabavila novu suvremenu opremu. 2 kamiona cisterne za crpljenje i odvoz otpadnih voda iz septičkih i sabirnih jama volumena 8 kubika. Nabavljeno je i 19 kontejnera volumena 7 kubika, kao i specijalno komunalno vozilo za prijevoz kontejnera. U okviru projekta nabavljeni su i pametni vodomjeri na daljinsko očitavanje koje bi trebala dobiti sva kućanstva. 27 tisuća vodomjera će doći na Krk, to je isto u okviru ovih financijskih sredstava iz kohezijskog fonda. To je isto jedan tehnološki napredak, znači nekakva digitalizacija upravljanja vodovodom. Naš vodovod je već dosta upravljiv, imamo centar za upravljanje sustavom. Došli smo, tako reći, na 10% gubitaka vode, a znamo da su u Hrvatskoj ti postoci i 50 i više posto, tako da smo jedan od boljih vodovoda u Hrvatskoj, ili u tom smislu možda i najbolji, tako kažu drugi, a sa ovim vodomjerima na daljinsko očitavanje ćemo biti još bolji. Jer zapravo u budućnosti moći ćemo imati na svom mobitelu očitanja redovna sa tih digitaliziranih vodomjera i sva puknuća unutar naših parcela s kojima imamo inače problema će se brzo evidentirati. To je takozvana digitalizacija vodovoda. Uz to radi se optika, tako da će do svakog tog vodomjera doći optička nit i to će biti sve na internetu. Kao što imamo sad brojila od struje na internetu, imat ćemo brojila od vode na internetu.
Kamera za pregled kanalizacije također je značajni dio opreme koja je nabavljena u sklopu projekta. Mi imamo mogućnost da u kanalizacijske cijevi provlačimo kameru koja nam pokazuje o stanju svake od tih cijevi. Jer naravno da su kvarovi i puknuća uvijek moguća, a tada detektiramo gdje su ti kvarovi i onda možemo izvršiti i popravak na tom mjestu. To je jedna od važnijih stvari. Druga oprema su naravno vozila za prevoz fekalija, jer cijeli otok nije pokriven kanalizacijom. Znači, ostale septičke jame se prazne, dovodi se otpadna voda na uređaje i tu se pročišćava. To je današnja procjena da je jeftinije to voziti nego još izgraditi kanalizacijske sustave. Naravno, u budućnosti će se ti sustavi izgraditi jer to će biti takva tehnologija da će to biti normalna stvar. Iz dispečerskog centra koji se nalazi u upravnoj zgradi Ponikve Krk nadzire se i upravlja svim sustavima vodovoda i kanalizacije sa svih 49 crpnih stanica. I upravljamo sa jednim uređajem, znači direktno iz dispečerskog centra možemo paliti, gasiti sve pumpe, a preko EU fondova, preko ovog drugog projekta, znači od 180 milijuna kuna, dogradit će se cijeli ovaj dispečerski centar, da će se svi uređaji, znači budući, moći upravljati odavde, znači paliti, gasiti pumpe, vidit će se količina otpadnih voda koja ulaze u uređaj, količina otpadnih voda i kvaliteta otpadnih voda koja ulazi u more, sve će biti onako unutar 10 minuta imamo sve informacije. Preko skada i preko optičkih niti dobijemo signal svaku sekundu, tako da svaki kvar ili svako krivo stajanje pumpi ili nestanak struje, to se javlja i odavde onda dispečer zove dežurne i dežurne onda izlaze na teren, rješavaju šta mogu rješavati, ako nema struje postavljamo agregate ili rješavaju na licu mjesta ako je nešto blokiralo. To je znači što se tiče kanalizacije. A što se tiče znači vodovoda, znači preko EU fondova smo rekonstruirali 42 km vodovoda, otprilike nekih 5000 priključaka i budući vodomjeri, znači svih 25000 vodomjera koje ćemo dobiti na aglomeraciji Krka, će se isto preko ovog dispečerskog centra moći vidjeti u svakoj sekundi. Znači oni će imati svaku potrošnju, svaku noćnu potrošnju koja je veća nego dan prije, dečki dežurni izlaze na teren i kontroliraju da li je to kvar. Čak recimo u Staroj Baški trenutno vidimo ako neko mi pušta doma i vodokotlić. Znači toliko imamo malo kvarova na otoku da vidimo i tako male potrošnje. U dispečerskom centru je i prikaz glavne crpne stanice za akumulacije Ponikve koji preko zime snabdijeva cijeli otok, osim općine Baška i Vrbnik. Preko ljeta se iz nje snabdijeva dio općine Malinska, grad Krk i općina Punat, pojasnio je direktor Neven Hržić. Ove pumpe ovdje, znači u nizu, pumpaju svakom svom smjeru. Znači imamo Krk, Kornić, Punat i Malinska. To su vam ove pumpe ovdje, znači ove koje su plave. Znači vodospremna Ponikve, ona se puni iz akumulacije Ponikve preko filterskog postrojenja. Iz vodospremne Ponikve onda ide voda prema vodospremni Moraj, vodospremni Lizer i vodospremni Lubanovo. I napajaju se znači naselja grad Krk, Kornić, Punat i općina Malinska. U ljetnim sezonama pumpe rade pa skoro pa 24 sata, a u zimskim sezonama samo noću. Višegodišnji projekt koji se realizira na području otoka Krka ukupne je vrijednosti 512 milijuna kuna, a većina sredstava osigurano je iz europskog novca u okviru operativnog programa za konkurentnost i koheziju 2014-2020. 512 milijuna kuna, 70% plaća Europska unija, 10% ministarstvo i država, 10% Hrvatske vode i 10% sve jedinice otoka Krka osim Vrbnika. Ovaj impresivan projekt traje od 2017. i završit će 2024. godine. Mi smo rekli da je projekt aglomeracija Krk najvažniji projekt u ovoj povijesti otoka Krka. Ja sam rekao da je možda ipak most važniji. Ali znači to je tolika važnost tog projekta i zaista je ono civilizacijski iskorak bi rekli na cijelom ovom području. A traje dosta, evo, možemo reći 7 godina. Plan je bio da traje kraće, ali uvijek imamo nekakvih dodataka na projekt. U ovom slučaju imali smo naravno problem sa javnom nabavom koja je poznata cijeloj Hrvatskoj oko Pelješkog mosta i pristupnih cesta. Tako smo i mi imali odgodu od godinu dana ponavljanje natječaja.
prije toga u pripremi projekta smo imali razgovore sa Europskom unijom, da tako kažem, da napravimo svih 6 uređaja sa istom tehnologijom, jer je to dosta važno za kasnije jeftinije upravljanje sustavom, jer je bilo riječi da moramo napraviti 6 različitih natječaja, to je 6 tehnologija, to bi bilo jako teško za upravljanje, tako se gubi vrijeme. I sad smo došli na 7 godina. Sljedeći veliki evropski projekt koji će se realizirati na otoku Krku je podizanje brane Ponikve. Mi smo branu 87. napravili na nižoj koti, sad je treba dignuti 5 metara i to je jedan naš novi evropski projekt koji je vezan upravo da otok Krk bude nezavisan, da tako kažemo, i u vodoopskrbi, jer voda je važan faktor u svakom životu, a posebno u turizmu. Trenutno je u izradi studija utjecaja na okoliš, a ovim će se strateškim projektom osigurati da otok Krk postane samodostatan i na planu vodoopskrbe, odnosno da se osigura dovoljna količina vode za opskrbu cijelog otoka.